Evo, ja vam se zahvaljujem na vašem interesu. Ono što trebam reći je izvijestiti javnost da sve institucije u Republici Hrvatskoj rade svoj posao. Zdravstveni sustav je spreman na ove izazove. Postupamo upravo sukladno protokolu koji je predviđen za ovakve situacije. U svim slučajima pojava ozljeđenika u različitim bolnicama pravodobno je obavještena policija i sva ostala državna tijela, dakle i DIRH i DORH. Stoga je postupanje u tijeku. Ono što vam mogu reći od noćas, odnosno od jučer, da imamo još nekoliko novih bolesnika. Konkretnije, novih je 4 u KBC-u Zagreb, jedan je u Vinogradskoj bolnici, međutim na observaciji i sumnja je uopće na ozljeđivanje kemijskim elementima, a jedan je u Varaždinu u kasnim jučerašnjim poslijepodnevnim satima. Dakle, svi pacijenti su relativno sa blažim simptomima, većina će biti otpuštena na kućno liječenje, otpušten je na kućno liječenje bolesnik u Varaždinu, 5 bolesnika će biti otpušteno na kućno liječenje na KBC-u Zagreb, a vjerovatno i 6 nakon gastroskopije koja se sada čeka. Dakle, riječ je na svu sreću o blažim ozljedama za koje je potrebno u ovom trenutku utvrditi da li su sve u vezi sa konzumacijom različitih pića. Za sada možemo preliminarno reći da je 2 od svih navedenih direktno u vezi sa određenom konzumacijom pića, međutim za sve ostale potrebno je to sagledati. Prema tome, načelno bih rekao, mjesta panici apsolutno nema, ali u određenom oprezu ima. Tako da, to je ono što sam vam želio izvijestiti. Ako imate neko pitanje, možete ministre, sad postaviti. Evo, rekli ste, DORH, DIRH, svi su pravodobno informirani, ali javnost nije. Zašto su institucije čekale? Mislim, čekali su nalaze. Dakle, u ovom trenutku se još ne znaju u općini nalazi. Ja sam vam i jučer rekao da je paradigmu ponašanja preokrenula situacija, da su se počeli javljati slučajevi slični kemijskih ozljeda i u drugim gradovima. Nakon ove prve ozljede u Rijeci nije bilo moguće reći, pogotovo ne s aspekta zdravstvenog sustava, o čemu je riječ. Konzumacija tog pića mogla je biti incidentalna, to piće je moglo biti na neki način promijenjeno. Dakle, pitanje je zašto je do toga došlo. Međutim, kada smo jučer u poslijepodnevnim satima saznali za pojavu novih slučajeva u Zagrebu, tada smo izišli u medije i rekli sve ono što znamo. Dakle, nekakvih informacija, pogotovo analiza koje bi rekli decidirano o čemu se radi, u ovom trenutku još nema. Stoga izišli smo onda kad smo procijenili da opasnost realna postoji. Na osnovu jednog slučaja u Rijeci ta opasnost tada nije bila realno prisutna. Ali jesu li znamo da su informacije? Apsolutno da, jesu. Informirali su, to jučer pitanje koje je postavljeno, informirali su pravodobno i policiju koja je napravila očevid još dok je pacijent bio u OHBP-u, dakle niti na odjelu. Nakon toga je došao državni inspektorat, rađeno određeno uzorkovanje, prema tome postupanje je bilo u tijeku. Ali nismo u tom trenutku smatrali da treba dizati paniku, jer incidentalno vi u svakom trenutku imate nekakvih znakova. Tek kada se pojavilo više slučajeva, onda smo, naravno, krenuli sa obavještavanjem javnosti. Da li mislite da je panika zapravo došla, s obzirom da se za sve nije saznalo kada su se javile institucije, nego kada su krenule kolati te poruke i zapravo je napravljena ogromna panika, da, činilo se da se skriva informacije. Zašto se ipak ranije na neki način? Da, vi ste potpuno u pravu. Te informacije sada je vidljivo su bile lažne, bile su krivotvorne i upravo su sa aspekta stvaranja nekakve panike puštene u javni prostor. I možete biti sigurni da institucije ove države rade ispitivanje ko zašto je pustio takve krivotvorene izjave u javni prostor. Ja kao ministar zdravstva sam tu da garantiram da zdravstveni sustav može odgovoriti na sve izazove na koje je spremna, uključujući ovo, i promptno reagirati u skladu sa protokolima. To smo napravili, a isto tako mogu vam ispred vlade reći da sve druge institucije rade svoj posao i da ćemo u onom trenutku kada budemo imali spoznaje o nalazima, rezultata istraživanja, bilo kemijskih, bilo ovih poruka, reći rezultate. Ja vam se sada zahvaljujem. Da. Potvrdili ste još 2 slučaja, jedan u Zagrebu, jedan u Varaždinu. Koje su napitke konzumirali? Ne mogu vam to reći, nisu pili iste napitke, što dodatno postavlja sumnju u moguću sugestibilnost simptoma. Ne, nisu. Drugi proizvođači, neki su čak konzumirali, evo, reći ću, nekakve slane štapiće, znači. Ali to je upravo ono što vam govorim. Dakle, moramo sve skupa povezati, staviti u realan kontekst,
a ne dodatno plašiti javnost. Znači, u onom trenutku kada se određena veza, to sam i jučer rekao, uspostavi, javnost će biti izvještena, a do tada samo načelna preporuka da ne da pijemo vodu iz vodovodne mreže, što jučer mi je neko prigovorio, kad sam rekao vodu, mislio sam vodu iz vodovodne mreže, koja bi trebala biti zdravstveno u potpunosti sigurna, i to je najbolji način, zdravorazumski postupanje u ovom trenutku. Ja vas sam sada ispričavam, da ne se kasnije. Oprostite, to opet nije na meni kao ministru zdravstva, državni inspektorat, budite sigurni, o tome se razgovara već od prekjučer, razmišlja o tome, međutim, to može napraviti tek na osnovu određenih analiza koje ukazuju da se nešto događa i da je nešto strano, prisutno, štetno u uzorcima takvih analiza. Kada ćemo dobiti nalaz za tih analiza? Morate pitati institucije koje se time bave. A koje su to sve institucije? Državni inspektorat, a ovlašteni laboratoriji su u kontekstu Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo. Državni inspektorat. Zašto? Ako dakle od prvog trenutka, prve milisekunde, obavještena policija, državni inspektorat, DORH, postupanje u tijeku. Isto tako, jučer naša reakcija je bila više nego promptna i osobno sam bio nekoliko sati nakon pojave takvog slučaja na KBC-u Rebro da bi smirio hrvatsku javnost. Mislim da je država vrlo adekvatno reagirala jer brinemo o zdravlju i općenito svim drugim okolnostima naših građana. Sigurnost je na prvom mjestu i zdravstvena i opće. Tako da, ali hvala vam. Ali već ponedjeljak navečer se počelo istraživati informacije i istraživati informacije koje su lažne. Istraživati informacije koje su lažne. Lažna je zato da nije točna, jer u toj poruci je bila najava da je riječ o više ozljeđenika. U Rijeci dan danas imate samo jednog. Prema tome, lažna informacija sa lažnim slikama. I to istražuje policija. Opet pitate mene kao ministar zdravstva, ja vam velim da budite sigurni da država radi što treba. DIRH, DORH i Ministarstvo unutrašnjih poslova rade što treba. Svakako, ako je procjena tako da bude uključena SOA, biti će uključena. Hvala vam. Hvala.